smrti dr. Ante Starčevića predstaviti predavač za ovo mrežno predavanje Antu Brešća Plamenitog Mikulića, doktoranta humanističkih znanosti, magistra slikarstva, bana Hrvatskog kraljevskog vijeća i doktoranta na Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Splitu. Ante Brešić Mikulić se niz godina znanstveno i stručno bavi tematikom pravaštva, posebice u odnosu trijalizma kasnog 19. i ranog 20. stoljeća, zbog čega kroz svoju interdisciplinarnu narav može pregledati čitav spektar pravaške i Starčevićeve ideologije kroz prizmu povijesti, povijesti umjetnosti, kulture i filozofije ideologije. Pa, bez posebnih drugih najava, mislim da možemo krenuti. Koji smo omogućili ovo predavanje. Razlog koji smo se našli i zašto organiziramo ovo, nažalost, online mrežno predavanje zbog trenutnih epidemioloških uvjeta, jest 125. godišnjica smrti dr. Ante Starčevića, koju obilježavamo sa sutrašnjim danom 28. veljačem. Ovo predavanje će se odraziti na tri važna područja vezana uz Antu Starčevića. Prvo, ono klasično povijesno, drugi dio koji će se odnositi na filozofiju njegove ideologije, koju dijelimo na tri dijela, ranu ili takozvanu ilirsku narodnjačku fazu, drugu koju smatramo onom klasičnom liberalno-pravaškom i onu zrelu koju može, koja čak ima i elemente konzervativizma i o čemu ćemo nadalje razgovarati. Te treće, ostavština u pojmu kulture i umjetnosti Ante Starčevića, posebice njegov utjecaj na daljne društvo i zašto se njega uopće koncipira, često malo i krivo nazvanim ocem domovine, ali ipak zbog neke njegove zasluge koje je imao u političkom i općenito nacionalnom društvenom bitku. Za Antu Starčevića važno je napomenuti da je rođen u Velikom Žitnjaku kraj Gospića 1823. godine. Živio je do svoje 73. godine života kada je preminuo 28.2.1896. godine u Zagrebu. On je inače sam potječe iz jedne ličke obitelji, koliko je to utjecalo na njega govori i o njegovim jezičnim naporima, o njegovom umjetničkom stvaralaštu. Njega gledamo ne samo kao političara i filozofa, već i gledamo i na njega kao i osobu koja je imala vrhunsku, to jest u tom narodnjačkom, a i kasnije pravaškom klubu razvijenu nacionalnu književnost i poetiku. No, kažem, ponajprije ćemo se ovdje sada baviti njegovom ideologijom i njegovim pogledom. Zašto je on uopće nama toliko važan, zašto ga nazivamo ocem domovine i zašto se tolika predaje njemu važnost da, primjerice, uz kralja Tomislava, koji je prikazan na našoj najvećoj novčanici od 1000 kuna, stoji njegova slika. Njegov utjecaj mora se vidjeti u vremenu, u razdoblju njegova života i rada. Prethodno tome moramo uzeti isto okolnosti koje dovode do takvog načina razmišljanja i gledanja. Naime, prethodno je bila jaka, trostruka vrsta našeg nacionalnog pojmljenja. Prvo, recimo, ono što bi ugarsko rekli, ili mađaronski, ili unionistički, onda ono germanistički, proaustrijski, ili čak austroslavistički, kako je često i koncipirana jedna cijela grana, posebice sa banom Josipom, grofom Jelačem Bužinskim, i ono što bi nazvali narodnjačka struja, preporodna struja ili ilirska struja. Ona svoj korijen ima malo ranije, u razdoblju 18. te 17. stoljeća, kada se već u jakoj podmukloj dobi stvaranja velikih nacionalnih blokova koji stvaraju pojam današnjeg pojma etniteta, to jest nacionalnosti i narodnosti, ponajprije tu su velike skupine kao što su Francuzi, Englezi, pa onda dolaze naravno i Njemci, Austrijanci se tu uvijek negdje kreću između germanskog i austrijskog. Prvi veliki blok koji tome pruža svoj korak u slavenskom pogledu jest onaj Rusije. I tada nastaju pri tim velikim blokovima isto i pan ideje, pa imaju pan germanska ideja, to je ovo što sam malo prije rekao za vezivanje Austrije i Njemačku, to je spajanje svih njemačkih zemalja, pošto u to vrijeme je bila razjedinjena Njemačka, pa tako imamo i pan-francusku, pan-franačku ideju, pa i javlja se naravno i pan-slavenska ideja.
U malom jednom pogledu stvara se i nešto što možemo nazvati ilirskom idejom, koja se nepravedno veže uz slavijanstvo ili slavenstvo, kako se tada nazivalo, a tome razlog je primjerice dobro Klajić opisao, a isto tako Starčević u svom dijelu Bili ka slavenstvu ili ka hrvatstvu. Ta ideja potječe iz osnovnog sukoba mletačke strane i one ugarske i kasnije Austrije, austrijske na prostor Hrvatske. Primjerice, tu se rađaju i prvi veliki povjesničari, tako se smatra Lucić da je prvi veliki povjesničar, dok različite strane Orbinija i njegovih nasljednika nam pokazuju ono što bi Klajić nazivao ugarskom školom, koji su praktički bili plaćeni od ugarskih vladara, a u to smatra i Habsburgerane, kao što je Marija i Terezija, da pišu jednu povijest koja itekako može opravdati širenje te krune Stjepanove i na naš prostor. Tako se primjerice stvara prva velika ilirska ideja. A zašto je baš uzeta ilirska ideja? To nam ostavlja jednu, još od vremena renesanse, iako je i zasnovana u srednjem vijeku, ali ne toliko, zamisao da se nešto prikaže starijim i da je time i plemenitije i bolje. Pa tako različite plemičke obitelji pokušavaju se povezati sa negdašnjim rimskim patricijskim obiteljima, tu svakako Zrinski Frankopani, a napose Frankopani su prednjačili, di se Frankopani iz Hrvatske pokušavaju nadovezati na neke Frangipane iz Italije. Naravno, nije tu bilo nikakve rodoslovne osnove, ali ipak jest pokušaj postojao kako bi ideja jedne drevne obitelji opstala. Kako i ta bila ideja drevne obitelji, tako je postajala ideja drevnih kraljevstva, drevnih zemalja, gdje se pokušavalo sve povezati sa antikom. Zato je ilirizam u sebi imao osnovu da smo stariji, pojavljuju se i pojedine, naravno već u 19. stoljeću za vrijeme naših najvećih otaca povijesti, kao što je Klajić, ideja da ilirsko ime jest sinonim za slavensko ime, što jest, ali u kasnim periodu, ne u onom srednjeg vijeka i nesigurno još u ranim periodima. Sami Iliri su naši genetski preci, pošto ipak Hrvati nastaju kao narod spojom više jezičnih osnova kultura i doseljenjem slavenskog jezika, hrvatskog imena koji ima zasebni način putanje i autohtonog stanovništva na ovom prostoru od vremena od 7. stoljeća do 9. kada imamo formiranu jasnu hrvatsku državu, prvo to je kao kneževini, kada se pojam Hrvata veže uz našu državnost. Sad, kako bi se sve to zaobišlo i pokazalo starijim, onda se evo počele su i teorije, primjerice da je glagoljica u stvari staro ilirsko pismo, što naravno nije točno, jer znamo tko su joj autori, a to su Sveti Ćiril i Metod, koji su sami ju osmislili koristeći i stare znakove, a sam naziv glagoljica dolazi od glagoljati, što bi rekli govoriti. Stoga ta ideja ilirizma je bila prva veća, jer je okupljala sve ono što bi nazvali pretečama južnoslavenske narode i pridodane grupacije, jer su tu bili također i Vlasi, tu su bili također i Albanci, svi su oni bili grupirani u jednu grupu koja se nazivala ilirima. Zato ilirizam je i preteča različitih pogleda i trijalizma, a tako i jugoslavenstva u kasnim razdobljima, ono što je sigurno je preteča i narodnog preporoda. Zabranom imena ilirskog dolazi do preokretanja i tada se hrvatsko nacionalno ime, narodno ime, stavljao ponovno u prvi plan i tada napokon imamo pogled hrvatskog narodnog preporoda i naprosto napuštaju se te ideje da se koristi jedan kolokvijalni naziv za naziv onoga što jesmo, a to jest hrvatski narod i hrvatska država. To jest odbacuju se teorije da je ime hrvatsko ime plemena i ime hrvatske države pojam čisto zemaljski ili geografski, a ne nacionalni, narodni i državni. Starčević je naravno svoje poglede ka tom izvornom i autohtonom hrvatskom državnom krunskom pravu već imaju i u svojoj najranijoj fazi. Nju možemo nazvati spravom ilirskom fazom, jer tada možemo vidjeti po njegovom pisanju, a napose po poeziji, kako je gledao. Gledao je
koji većina drugih iliraca, samo sa velikim oprezom prema panslavizmu. On je uvidio potrebu u svojoj ranoj fazi da se sjedinjuju naš narod unutar hrvatskog državnog prava i gura se ta ilirska ideja, ali se bojao panslavenske ideje, posebice Rusije, tu je uvidio veliku prijetnju za Hrvatsku, hrvatski bitak. O Rusiji je često pisao i kada opisuje vlast vidi se da je itekako poznavao ono što bi rekli klasične filozofe i tu možda najviše mu se može pridodati Aristotelov pogled, no bojao se svakako ruske autokracije jer je smatrao da Rusi su narod koji genetski praktički, što bi danas nazvali, ili u njegovo vrijeme krvno i prirodno ide ka toj autokraciji. Za Hrvate zbog našeg dugog, uistinu stoljetne baštine i tradicije saborovanja vidio je da taj element parlamentarizma kasnijeg ili ranijeg saborovanja je ključan princip, na temelju njega je isto i povezivao kasnije vrste vlasti. No vratimo se sada na to ilirsko njegovo razdoblje koje će kratko trajati. Kako je sam vidio, razočaran je tom idejom, posebice je postao razočaran Banom Jelačićem. On je očekivao da će se izroditi jedna južnoslavenska unija sa hrvatskim vodstvom unutar onog što bi nazvali danas pretečom trijalizma. I jako se razočarao što je Jelačić jako se držao prava, a ne starijih nego zadnjih. Iz toga možemo vidjeti naglu njegovu promjenu. Primjerice, 1848. i 49. je pisao preljepe uistinu i sa te umjetničke strane pjesme u kojima je veličao Bana Jelačića, danas itekako su zaboravljene, posebice nakon što je kasnije pisao o njemu, u jednom trenutku ga je nazvao i Slavosrbom, pa ćemo se dotaknuti i tog pojma koji se krivo tumači. Kada je napokon raskrstio sa idejom ilirizma, kada je vidio da ona iza nje počinje se panslavenska ideja formirati i protojugoslavenska ideja, onda je prigrlio jedinu opću formu koja je danas s nama svima priznata i opće prihvaćena i možda nam drugčije čudno izgledaju, ali tada u istinu jest bilo tako, a to je hrvatske autohtonosti i ponajprije povezane sa drugim narodima kroz odnos sa vladarom, znači onog što bi nazvali hrvatske samosvojnosti koje ona imala, ali u pojedinim periodima je bila itekako umanjena. Dalje moramo važno spomenuti da Starčević ima krivu percepciju u današnjoj javnosti, pa čak i stručnim krugovima. Razlog tome jest otkud nastaje njegova percepcija. Pravaštvo se mijenjalo, pravaštvo se raspadalo i još za njegova života, a kamoli kasnije. Danas ni pravaški programi su rezultati pravaških stranaka 20. stoljeća, a koje su itekako koristile pogled na Starčevića kako je njima pasao. Pa primjerice, nakon velikog preokreta kada izdaje onaj prije pod Antim Pavelićem, znači budućim poglavnikom i diktatorom, novi republikanski program Hrvatske stranke prava 1919. Onda se i naglo mijenja retorika. Odjedanput Starčević, koji je zalagao se za građansku ideologiju, građansku državu, što su naravno i nasljednici njegovog jednog dosta liberalnog pogleda, i u liberalnom mislim na pojam 19. stoljeća, ne na pojam neoliberalizma danas koji se krivo poistovjećuje s klasičnim liberalizmom. No u tom pogledu se preomjenjuje i počinje se gurati seljaštvo, ili kako je u to vrijeme koristio Pavelić kroz korijenski pravopis naziv seljaštvo. Zbog čega je to bilo negativno i nerealno? Sam Starčević je pripadao građanskoj eliti. Sama stranka prava u izvorništu i kasnija čista stranka prava koju on smatrao jedinom sljednicom su bile izrazito intelektualne građanske stranke. One nisu nikad postale opće nacionalni pokret, one tek kasnije to postaju. A Pavelić i drugo vodstvo stranke Hrvatske stranke prava nakon formiranja Jugoslavije ipak uzimaju uzor od seljačke stranke koja u tome je uspjela da mobilizira velik dio seljaštva. Pa tako recimo oni u svojim programu i svojim lecima izdaju Starčević je pokopan u Opancima, htio je živjeti, biti pokopan na selu, kao da je to neki njegov pogled negacije građanske kulture. Starčić je kako bio za građansku kulturu, samo je tražio poniznost i požrtvovnost. Njegov osobni život je jako čudan, nikad nije se zanimao toliko za obitelj, iako je smatrao važnom, jer je posvetio cijeli svoj bitak
hrvatskom narodu, to je borbi za hrvatska prava. Jako je asketski živio, čak nije bio ni toliko oduševljen kada mu je podignut velebni dom danas na Tomislavom trgu, nekač trgu Franje Josipa, jer je i sam htio ostati u malom sobičku u kojem je i boravio, često je nosio takozvano građansko narodno odijelo, a ne frakove, što itekako govori o njegovoj poniznosti i skromnosti. No, vratimo se sada na drugu fazu. Nakon prekida, naravno, njegovog odnosa prema ilirizmu, počinje se graditi autohtoni hrvatski pogled kao reakcija na svejak pojam germanofilske i ungarofilske kulture. U pojedinim razdobljima grad Zagreb je bio upitno hrvatski grad, ne u smislu pučanstva, nego onog što je pučanstvo željelo. Primjerice, vi ste imali čitave kafiće koji su namjerno, iako su vlasnici bili Hrvati, koristili germanske naslove. Novine često su namjerno bile tiskane na njemačkom jeziku i hvaljenje poznavanjem njemačkog ili ugarskog jezika se smatralo iznad hrvatskim. Možda danas to možemo usporediti sa mladima koji često koriste anglizme u suvremenom svijetu kao jedan sličan pojam, gdje jedna riječ, ako ima isto značnicu u hrvatskom jeziku, sam hrvatski prizvuk ju ne čini dovoljno ili znanstvenom ili zanimljivom, ili kako bi upravo u tom stilu i rekli današnja mladež, cool, tako da onda koriste, ili based, evo, u zadnje vrijeme, pa onda više koriste te anglicizme. Isto tako, u to vrijeme su koristili germanizme, pa je bilo puno bolje, i od tud se razvijaju onaj stari purgerski riječnik koji je pun krivih izgovora njemačkih riječi kao upravo rezultat tog germanofilstva. Starčić je, naravno, u tome vidio, moramo biti autohtoni i odani svom jeziku, jezik je vrlo važna stvar i on je bio jako ključan u tim velikim raspravama oko jezika. Dok su se Ilirci više manje slagali sa susjednim narodima, posebite sa srpskim narodom, do te mjere da u ono vrijeme Vuk Karadžić, kada je pisao različite negacije hrvatskog postojanja jezika, a časopisi kao što je Srpski dnevnik u Zagrebu samom su izlazili i negirali su postojanje Hrvata kao naroda, postojanje hrvatske kulture i postojanje jezika. I onda je Starčić tome odgovorio, poče koristiti ekavicu kako bi dokazao da je ona jednako hrvatska, a time Srbi koji većinom koriste ovaj su umanjeni, jer je kontrirao Vuku Karadžiću koji je koristio bio štokavicu umjesto ekavice koju je propagirao za standardiziranje jezika. Iz toga je važno, i to ćete sad moći vidjeti u jednoj slici, evo ga, prikazujem te Narodne novine iz 1852. godine, i tu se vidi kasna ilirska faza, još uvijek piše u Narodnim novinama koje je naravno vodio Gaj. I tada 1852. 18. kolovoza odgovara toj negaciji iz Srpskog dnevnika postojanja uopće hrvatskog naroda i ime Hrvatske. I kao što ćete vidjeti u današnjem predavanju, ona je zanimljiva je možda od drugih sličnih predavanja što ćemo imati jako puno navođene izvorne građe. Pa tako kaže Starčić, oprostite ako koristim koji arhaizam, narod hrvatski ima starije spomenike u svom jeziku nego li jedan njegov slavijanski brat. Hrvatski jezik prostašiše stotine pisac u onom dobro kada i zapadni narodi danas najizobrazeniji jedva da su znali oče naš u svome jeziku izbrojati. Ovo je primjerice jedan takav zanimljiv navod, jer nam govori koliko je bitan naš jezik, koliko je njegov utjecaj. Tu govori i o poznavanju hrvatske povijesti. Starčević je napadao ljude u onom pojmu slavosrbe, da su oni isto osobe koji ne samo da niječu hrvatsku povijest, nego namjerno pokušaju zatirati njezinu dubinu i važnost. A jedna od tih važnosti je taj narodni element crkveno-slavenskog jezika i glagoljaške mise, koji nam je omogućio da su naši ljudi stoljećima u vlastitom jeziku znali moliti oče naš, i to smatra jednim od kulturnih osnovnih spomenika svjetske važnosti. Prestankom te ilirske faze, a nju možemo uistinu početi već krajem 50. godina uzimati za ozbiljno, a posebice 1861. godine kada osniva Stranku prava, i tu najvažniji je njegov stranački
kolega Eugen Kvaternik, o kojem ćemo govoriti pojmu bune i zašto Starčević nije podržao njegov ustanak, kao i obitelji Starčević i prisutnima Davidu i Mili Starčeviću. U to vrijeme i nastaju najplodnije razdoblje za njegova djela, nastaju različite teme, možda imenom danas čudne, ali i tekako u ono vrijeme važne, i što nam govori koliko je bilo uopće upitno hrvatsko ime i koliko se za njega trebalo boriti, a to su djela kao Bili ka slavenstvu ili ka hrvatstvu, Ime Serb, Nagodbe, Pasmina slavosrpska. Pa tako idemo odmah krenuti sa pasminom slavosrpskom, što to znači i zašto je on koristio taj naziv. Prva stvar, on ju je skovao. Druga stvar koja je najčešća problematična i koju krivo ljudi shvaćaju, to jest ona se ne odnosi na Srbe. Iako često, posebice iz jugoslavenskih krugova, to je išlo kao kritika njegu gdje se htjelo pokazati Starčića kao šovinista, on je u nekoliko slučajeva negirao srpski narod jedino kao reakciju, ono što bi rekli logičku reakciju na pozive sa srpske strane negiranja hrvatskog imena, a to bi išlo u klasičnoj logičkoj fazi A kroz B, da jednostavno ako oni smatraju da Hrvati ne postoje, da je srpska kultura ond, a on obrazlažajući poštovanje hrvatske kulture po istoj metodologiji može dokazati da ne postoji i srpska kultura. Naravno, on sam nije imao problema sa Srbima, posebice ne sa pravoslavnim stanovništvom i posebice ne sa Vlasima koji su tada već još imali svoj identitet na hrvatskom prostoru. Njegova majka je bila pravoslavka, stoga tomu nikada nije bio osnovani problema u svojem programu narodnog pluralizma koji je obuhvaćao koncept Hrvata ponajprije trovjernog, a kasnije i viševjernog. Upravo govori da ono što veže sve nas može se smatrati ili krvno narodno hrvatstvo ili ono što bi nazivali ljubavlju prema domovinom. I sada možemo odmah i krenuti sa nekim njegovim tekstovima i stavovima koji uistinu su danas nam gotovo nepoznati. Ja ću kroz nekoliko jedinica obrazložiti njegov stav. Pa evo, možemo tako ukratko početi sa narodom. Za njega narod je bio glavno sjecište svog kulturnog, državnog, gospodarskog bitka. Za njega je narod bio najveći autoritet i on ga smatra nakon Boga najvećim autoritetom iz kog izvire ono što bi nazivali državnu vlast. Što je bilo naprosto drugačije od povijesnog prava, u kojem povijesnom pravu katoličkih monarhija Bog daje pravo vladaru, a vladar daje pravo onda svojim podanicima. Ovdje je bilo drugačije, narod je izvor prava za vladara i tu odmah moramo obrazložiti. Sam Starčević nije bio republikanac, iako često ga neki pokušavaju zlorabiti pa tako prikazati, naprosto jer se i samo bio raspravljao u temu republike i monarhije i postavio isto Aristotelovo pravilo da je naravno bolja monarhija bolja od dobre republike, a loša republika je naravno gora od loše monarhije. Isto također u to vrijeme je postojalo i u samoj Austro-Ugarskoj velik broj republikanaca, pa također i socijalista, znači uzimati neko izmišljeno opravdanje da je on bio monarhizator jer je morao tako, bi bilo isto kao da sada govorimo da monarhisti u suvremenoj isto da govorimo da je Tuđman bio monarhist, samo eto živjeli smo sada u republici pa nije to smio javno reći. Naravno, to su gluposti, on se itekako zalagao za monarhiju, a njemu je uzor bio svakako britanski parlamentarizam i ono što bi uzeli francuski narodnizam ili francuski nacionalizam, ili najbolje rečeno u današnjici francuski liberalizam. I evo, možemo u par točaka i navesti njegove pogledište, tako Starčić govori za narod. Narod je veći od pojedinca. Bez dvojbe jedan muž može narodu premnogo učiniti, ali jedan muž uvijek ostaje samo jedan muž. I bio velik, kako mu drago, narod koji ga je rodio i velikim učinio još veći od njega, a narod koji je pao samo na jednog muža vrijedno je i mora da propane. Znači, prva stvar,
za njega su brojke bitne. On smatra da narod je jedno kolektivno pravilo kojeg se treba držati i da kao takvo ono mora opstati. On je i u tome gledao da naše ime bude što jače i što bitnije. Tu isto spominje i snagu povijesti, gdje govori koliko je bitan taj povijesni koncept naroda, koliko smo mi uz njega vezani. Uz pojam naroda veže nekoliko točaka. Prvo, hrvatski jezik, po njemu iznimno star, ponosan, vrijedan očuvanja, i sam je rekao, spomenik ovaj nije samo zato znamenit što se iz njega jasno vidi da je kod otaca naši hrvatski jezik bio sasvim služben, a ne samo služben, nego i diplomatički. Još onda kada mnogi zapadni narodi nisu ni mislili da bi svoj na to veličanstvo mjesto uznijeli, premda velim, on dokaže koliko je bilo kod otaca naših hrvatski narodni ponos. Uz bitnost jezika navodi i bitnost hrvatske krvi, jer sam tvrdi da narod je ništa drugo nego li smjesa različitih naroda, različite krvi, da sam je govorio i što mogu navesti, o nijednom Hrvatu ne može se reći da ne ima krvi, na primjer, rimske ili grčke, ili koje barbarske, a može se reći da danas ne ima nigdje same i čiste krvi Hrvata iz 7. vijeka, kako ni one od nijednog naroda iz onog doba. To je se kroz vijekove tako pomiješalo da je svaki narod svoje vrste kov korijenitički. Što imamo najčistije hrvatske krvi, to je u plemstvu Turske, ono bo se ovo 400 godina najmanje miša s tuđom krvlju. Znači, jasno govori o pojmu naroda kroz pojam nacionalnog poimanja, a to je ono što bi danas rekli pojam političkog Hrvata. Za njega nije Hrvat samo onaj koji tvrdi za sebe da je narodne krvi, čak kaže da to ne postoji, nego osoba koja gaji hrvatski jezik, koji je sin ove zemlje i voli ovu zemlju. Time pojam Starčića kao šoviniste svakako se odbacuje, jer naprosto ne uzima nikakvu krvno, ono što bi kasnije nazivali genetsku osnovu, di govori da je netko veći Hrvat od drugog. On naprosto Hrvata tolerira kao osobu koja voli svoj jezik i gaji ga, voli svoju zemlju i gaji ju, i prema njima ima određen odnos i poštovanje. Također, itekako je pisao o Hrvatima istočke crkve, tu naravno je njegov obiteljski utjecaj, ali i svakako je tražio da se Hrvati pravoslavne vjere, ili kako je nazivao, Hrvati istočne crkve, itekako očuvaju, da oni imaju jedno jako stoljetno pravo i da to pravo treba zadržati i treba baštiniti. Isto tako je govorio o Hrvatima islamske vjere, koje je nazivao cvijetom hrvatstva, u pojmu da mnogi plemići srednjovjekovne Bosne su prešli na islam i time se najčišće našeg naroda očuvalo. Iako danas iz povijesnih znanosti znamo da to nije točno, da plemstvo se pomicalo i naše najveće obitelji hrvatske, ove starije rodovi, jesu pripadnici tog bosanskog plemstva, primjerice Vranicani, Dobrinović, Jelačić, uistinu se ono očuvalo bilo, a posebice je prisutno u Dalmaciji, gdje je pojam bosanske gospodne je vezan uz poljičku kneževinu, a jako je prisutno na otocima i u gradovima. Jer znamo iz povijesti da u to vrijeme ko je mogao priuštiti daleki put, a posebice bijeg pred Turcima, su bili plemići, a i također plemići su bili ponajprije zbog sablje, znači službe, tako da se i oni pomicali kako se i granica pomicala, a ono narod koji je ostao je bio ili običan puk ili trgovci koji su najčešće i obrtnici koji su najčešće prvi mijenjali vjeru, jer s promjenom vjere je bilo naravno i manje poreza. U tom pogledu hrvatskog naroda isto Starčić je uvidio i velike mane koje mi imamo, a i vi ih ovdje isto možete vidjeti izložene, a ja ću vam cijeli tekst njegov navoditi. Pa tako kaže: mi Hrvati imamo dvije narodne mane, iz kojih izvire sva naša nesreća. Mi svakom vjerujemo da promišljamo i lahko zaboravljamo krivice koje nam drugi čine. Ali bar za čas u sadašnjosti ne primamo pljuske za poljupce, krivicu za pravo, tlačenje za ljubav. Mi ćemo današnje zlo i krivicu današnju do sutra zaboraviti, pa ako nam tko lijepo riječ kaže, ponašati ćemo se kao da nismo bili prevareni, kao da se krivica ni znala nikada nije bilo i kao da ih već nikada ne može biti. Evo da ne idem dalje, to nam jasno govori da je poznavao
rak ranu našeg naroda koja je danas prisutna. Jako brzo naš narod u istinu zna zaboraviti za nedavnu prošlost, a to je nešto što i trenutna politika propagira. Često možemo čuti kao Hrvatska je stvorena 91. praktički, ja u šali mogu uvijek reći što zajedno imaju hrvatski premijer i tada kada sam to govorio ondašnja predsjednica i velikosrpski šovinisti kao Vojislav Šešer, pa svi govore da su da Hrvati imaju državu od 20. stoljeća. To je naravno taj negativni pojam gdje mi ne možemo se sjetiti da imamo uistinu dugu povijest, da imamo uistinu stoljetnu državnost i što je važnije baštiniti tu, to je i bitno za nas. Mi uistinu brzo praštamo, ponekad je to dobro, ali jako je loše ako i brzo zaboravljamo. Starčevićev pogled prema državi i osobi i građanu jasno nam govori taj njegov utjecaj onog što bi nazivali građanske kulture i liberalne filozofije i ideologije 19. stoljeća. Primjerice, Starčević smatra državnu samostalnost u vrijeme Austro-Ugarske jednim od ključnih pitanja. Samo je pojam što je za njega državna samostalnost. On ne prikazuje to kako danas mnogi misle. Primjerice, često je nastala krivotvorina gdje je on rekao nit Beč, nit Budimpešta, samostalna Hrvatska država ili tako nešto. To naravno on nije rekao. On je itekako zagovornik i prvenstveno ono što možemo reći otac nacionalnog pogleda onog što bi nazivali državnog krunskog prava. Za njega je kruna simbol državnosti jer to ona jest. Stoga on vidi da preko krune mi imamo odnose sa drugim narodima i s drugim državama. Ali ono što za njega je državna samostalnost nije pojam državne suverenosti u potpunosti nego državne samosvojnosti. A to jest da niti tada Austrija, niti Mađarska ne imadu se miješati unutarnja hrvatska pitanja, da ta pitanja isključivo rješavaju Hrvati, Hrvatski ban, Hrvatski sabor, Hrvatski ministri, a ne da drugi pišu. Hrvatski vladar ima i strogo po odnosu i zakonima kojima je on određen. Znači on je pobornik ustavne parlamentarne monarhije koja mora biti samostalna u potpunom smislu gdje dijeljenje unutarnje vlasti za njega ne postoji. Znači sva unutarnja vlast mora biti osnova. I tada često i koristi tu i državnu slobodu kako bi plašio druge osobe u saboru, posebice govoreći da mi možemo i promišljati o samostalnosti, pa tada kaže narod hrvatski treba i hoće da bude slobodan i srećan. Ona to oboje ima pravo kao i svaki drugi narod. Narod hrvatski ima za se raditi, tu vide čitatelji da naš program nije osnovan na kakve uvjete koji kod nas stoje, on je bezuvjetan. Isto tako smatra, bez dvojbe politička sloboda jedini je način kojim se može zaslužnju narod pomoći. Dok njegovo cijelo gospodarstvo stoji u šakah drugoga, dok on ne može svoje cjelokupno stanje urediti po svojoj volji i po svojih probitah, da dotle on ne može nego siromah, nego pokvaren, nego sužan biti. Znači, ono što je za njega pojam te slobode, državne samostalnosti, jest apsolutna autonomna sloboda. I s time još vrlo je bitno za reći. A kada Hrvati ne mogu biti svoji u Hrvatskoj, među njima ne ima ni jednog koji će preko prve zgrade htjeti robovati hrđavemu od sebe. Kada pojedinac ili narod ne može o sebi biti, nego mora služiti njemu, valja probrati čim bolje gospodara. I tu govori onim našim manama da smo itekako narod sklon prepustiti vlast drugim narodima. I tu ponovno naglašavam, što ćete i kasnije vidjeti, to se u njemu odnosi na druge narode, ne na vladare, jer Habsburge smatra hrvatskim vladarima. A to jasno i govori i o Hrvatima koji su spremni to raditi, on njih ne zove Hrvatima, nego Slavosrbima. Pa tako kaže, Slavosrbi
trube neprestance da narod hrvatski može braniti i držati Austriju, no sama sebe da ne može uzdržavati, nego da se mora podlagati slabijemu od sebe, da mora služiti i Austriju i Mađara. To očitu neistinu, tu sablazan trubiti, drugo ne može znamenovati nego hrvatski narod sramotiti i posvetiti današnje stanje u kojem on nepravedno pogiba. Jasno je vidljivo i što je za njega Slavosrb, to su za njega Hrvati koji ne mogu pojmiti našu povijest, Hrvati koji naprosto izbjegavaju pojam hrvatske autohtonosti, autonomnosti, državnosti, samobitnosti. A isto tako govori o Austriji i Mađarima, znači on konkretno misli na druge narode i druge države, da Hrvati su spremni pojedini rađe služiti interesima druge države, a onda kada za njih naprave velika djela, kao da za svoju Hrvatsku ne mogu napraviti. Naravno, za njega građanska sloboda je izuzetno bitna. On smatra da čovjek ima potpunu slobodu mišljenja, potpunu slobodu govora, tu itekako naglašava i slobodu tiska, svakojaku slobodu, i to je jedan od njegovih temeljnih pogleda koje on želi održati i što je za njega izuzetno važno. Za njega sloboda novinskog istraživanja i pisma i sloboda tiska mora biti zakonski i ustavno zajamčena, ali mora imati jednu službu dobroga i službu ka istini. I sada možemo doći na pojam, kad smo već kod građanskih sloboda, i njegov pogled na te bune i po čemu on nije podržao svog stranačkog kolegu. Sa Eugenom Kvaternikom je stvarno imao jedan dubok odnos, gotovo bratski. Eugen Kvaternik, kada je pokrenuo svoju bunu 1871. godine u listopadu, počeo je ponajprije zbog nezadovoljstva hrvatsko-ugarskom nagodbom iz 1868. jer upravo te 70. i 71. počinje prva veća zatiranja. Primjerice, skida se hrvatski grb sa kapa i stavlja se zajedni hrvatsko-ugarski grb. Oni su tu vidjeli ne samo povredu starih državnih pravica, već čak i same nagodbe, i to biva jedan razlog zašto Eugen Kvaternik pokušava izvući bunu, koja je naravno loše organizirana, od samog početka je pretpostavljena na propast, posebice jer nije uspio naći saveznika i u konačnici i sam cilj ne bi opravdavao ništa jer ne bi se s njom postigao. Starčić se uvijek protivio bunama. I to je jedan od osnova pravaškog modela, što često danas pravaši ne znaju i onda zloputanjaju tim stopama, a to jest da bune su za njega zabranjene, za njega takva vrsta demonstracije ne može postojati, i on o bunama govori. Od stotinu buna, jedva da jedna ispadne dobro po narodu. Stoga ja bih rekao da su one po narodu bitačnije negoli po prijestolja. Po mom mnijenju, veoma je pogibljeno ono načelo koje uči da narod kroz bunu ne gubi svoja prava. Jer ako taj narod stoji, ako je svekomu prosto, hoću da rečem bez straha, zlih posljedica, slobodno buniti se. Ja sudim da bi ljepše bilo među divljaci, ljepše i u paklu negoli u krštenoj prosvjetljenoj Europi. Budući dakle taj nauk o buni pogibe. Mom nespodobom, premda to načelo samo u adresu našu ne spada, ja sam mnijenja da narod kroz bunu pravedno gubi svoj ustav, svoja prava. Ne samo katolicizam, nego svaka vjera, svaka crkva, svako razuman jest i mora biti protu prevratu. Pa i tekako tim svim usprsko spijaše i sva prilika da će biti još krvavih prevrata, jer gdje se ne ide pravnim, tu ide nepravnim putem. Naravno, tu i tekako spominje Rusiju kao primjer i prevrat 1856. godine, znači jasno nam je upisano da Starčević se protivi pobunama, da narod u njemu jako puno gubi, da se ništa ne može postići, da se to vrijeme može uložiti u nešto konkretnije i konstruktnije. On smatra da sve dok postoje sredstva, što bi nazvali parlamentarizma i zakona, da se s njima treba boriti, a bune treba izbjegavati. U pogledu njegovih
osnovnih gledišta je i hrvatska zemlja. Tu je spoj onog što bi nazvali osnovno povijesno, a djelomično i narodno pravo. Po njemu Hrvatska je zemlja među Dračem, Sočom, Rabicom i Dunajem. I za njega je to biva jedina kraljevina Hrvatska. Jasno govoreći da Hrvatska je nastala uzdignuta kao kraljevina i od tada ona zadržava svoja osnovna državna prava i narodna prava. Stoga za njega Hrvatska država mora biti jedinstvena. On bi bio nezadovoljan jednako današnjem opsegom države kao što je bio onim 1868. pa nadalje. Ono što nas možda iz ovog pogleda najčešće zanima jest njegov pogled prema pitanju republike ili monarhije. Jer nas to uvodi u jedan od najvažnijih gledišta, a to jest ustroja državnog. I time ulazimo u konačni vid njegove filozofije, a to jest kako treba država izgledati, koje su uloge državnih poglavara, tko je za njega državni poglavar, tko su ministri, tko župan. Pa tako, po pitanju vladavine, pita se što je bolje, republika ili monarhija. Tu stvarno možemo vidjeti i utjecaj francuskog prosvjetiteljstva, liberalizma 19. stoljeća, britanskog parlamentarizma i naravno Aristotela. Naravno, tvrdeći da jedna gora republika jest gora nego i gora monarhija, ali tvrdeći da je vrsta, oblik države kao odjeća, da ona paše svakom narodu drugačije. Hrvatima paše više monarhija, zato jer smo mi ipak monarhijski narod, naše državno krunsko pravo je građeno na pravu Hrvatskog kraljevstva. I stoga je nama, naravno, taj oblik bolji. I stoga ćemo uzeti jednu njegov navod gdje možemo vidjeti kako je on gledao na pitanje monarhije. Pa tako recimo za ustavnu monarhije kaže: u nasljednih monarhija, to je država, u kojih se vladar po neki način rađaju, a ne postaju, jedna između glavnih neprilika je regencija. On regenciju smatra gorom nego bilo koju vrstu monarhije i demokracije i republike. Pod tim imenom razumijeva se vlada koja u ime premlada ili drugačije nevrsta zakonita vladara obnaša jedno čeljade ili više čeljadi. I ta čeljadu zove se regencijom. Očita je stvar, to je već i u drugom načelu najgora vlada. U njoj to rade jedni na račun, a u ime drugoga. Onaj koji ne radi ne može biti odgovoran za tuđe čine. Oni koji rade zaklanjaju se pod sveto zakonita vladara i rade na svoju. Ovi koji rade ne drže se jako vezene prisege. Znači smatra regencijom izrazito lošom, čak jedino gore od regencije za njega je despocija. I smatra da u despociji naprosto dovodi jednako republika koliko i monarhija, ali smatra da najbolji oblik vlasti ne može biti regencija, ne može biti despocija, jer naprosto u despociji vladar nikome, to jest poglavar, jer ona može biti republika, niko ne odgovara pod nikime, a u regenciji drugi radi jedno, a govori kao da radi po sebi. I tako kaže, u načelu znanstveno stoji istina da ne ima razlike među republikom ili monarhijom, što u republiki svaki državljanin može zauzeti najuzvišenije mjesto, najviše dostojanstvo svoje domovine, ne može biti vladarom, zastupnikom svega naroda. To je doista vrhunac savršenstva države, vrhunac blaženstva što ga čovjek može na zemlji dočekati i uživati. Ali na vrhunac ne može se skočiti, nego se mora penjati. Među stanovitim točkama i među vrhuncem savršenstva i blaženstva ima mnogo stupanja. To stupanje treba prevaliti,
za doći na vrhunac, kako se ima taj posao obavljati i kada se je doprlo do vrhunaca. O tome može znanost raspravljati, ali bez sudaca, bez prigovora ni tune ima osim državljana. Tako, tu nam jasno govori isto i po pojmu republike, kao na prvu jest pogled dobar da svako može postati poglavarom, ali da je to uvjetovano, da je to lažnost i da to naravno nije istina. I zato kaže za monarhiju. Ima okolnosti u kojih je bolje da se vladar mijenja, ima okolnosti u kojih je bolje da on bude stalan. Sudeć narode po njihovoj povijesti, evo kako stoji u tom pogledu. Da ne budu Mlečani izabrali svoje vladare, sva je prilika da bi pali pod despociju i da bi nabrzo bili postali tuđim plijenom. A da ne budu Poljaci izabrali svoje vladare, sva je prilika da bi Poljačka i danas stajala. Evo, to je jasno rekao, Mlecima je ipak jedna, taj izborni sustav bio prirodan i dobar, a isti takav sustav u Poljskoj se pokazao kobrim. Znači, za njega je uistinu oblik države onakav kakav kao odjeća svakom narodu stoji drugačija, stoga i Hrvatima jest naravno bolja monarhija. Isto ga je napisao, što možete vidjeti, republikanci rade upravo protivno. I oni će, i oni neće da im na put stanu ni ovdje gdje bi mogli. Kaže, i tu napominje da u monarhiji imaju ljudi koji kupuju redove. Ali da ona ne može, ukoliko nije totalno pokvarena, ipak imati toliku štete kao republika, jer ipak vladar može mijenjati ministra, ministri mu odgovaraju i on ih može postavljati. Predsjednik to ne može, iz toga republike kod njega mogu biti u potpuno iskorumpirane i time negativne. Sad se možemo i dotaknuti pitanja vladara i vlade. Za njega vladar ponajprije ima vlast od naroda. To je veliki odmak od tadašnjeg katoličkog poimanja božanskog prava, to jest onog što bi nazvali autoritet Krista koji silazi na svjetovnog vladara i daje mu zakonitu vlast. A posebice u Hrvatskoj gdje je vladar bio je također i apostolsko veličanstvo, znači apostolski kralj, sveti kralj, osoba koja odgovara ponajprije Bogu, a tek onda drugima. I tada govori, i tu nam jasno govori da narod ne smije se miješati niti napadati vladara ako je on dobar. Ako se vladar drži zakona, to je volje naroda zakonitim putem očitovane, u njemu je veličanstvo naroda, te je vladar svetinja u koju nikakav pojedinac ne ima pravo nikako dirati, i ako se tko postupi zadrkivati za takovu, ne imade dostra, oštra suda, ni potpune razmjerne podepse. U zakonitom vladaru povrijeđen je sav narod. Znači, za njega vladar, ako se drži zakona, znači ustavnog, monarhija jest svetinja i narod ne može ga svrgavati, ne može ga propitkivati jer njegov naum je puno veći i on služi interesima države i naroda, a ne kontra njih, jer vladar jest narod. To je ono što možemo jasno vidjeti da u njegovom ideološko-filozofskom pogledu je uzimanje onog načela iz britanske monarhije. Tu možemo vidjeti čak i čitanje Hobbesa koji je takav pogled dao u Levitavijanu. Možemo evo ga dalje, da idemo na slajd. Slavo Srbi, taj smo već komentari itekako propitkivali. Znači, to je jedan krivo postavljen pogled. To nisu osobe na koje on gleda kao na neke Srbe, nego to je doslovno dvostriki naziv za služen. Slavo Srbi. Slavo kao sklavo od znači latinskog rob i servus, servus koji za njega isto također znači sluga, robo sluga bi mogli to prepoznati. On je inače otac tog pojma i taj pojam se nije odnosio, kako sam ponovno rekao, na Srbe, nego se upravo odnosi na Hrvate, one Hrvate koji ne žele namjerno ili čak slučajno svom krivicom poimati Hrvatsku, niti samobitnost, niti interese koji se stavljaju na interese drugih naspram svoje zemlje. Također,
Važno je napomenuti kako ih gleda Starčević na hrvatsku vladu, na hrvatskog kralja i na hrvatske ministre, pa ću tu ukratko kroz par njegovih navoda pa ćemo to prokomentirati. Za kralja i Hrvate kaže, ako kralj upotpuni kraljevinu Hrvatsku, ako složi sve Hrvate izvan Ungarije, koji su pod njim? Ako kralj toj kraljevini povrati njezinu potpunu ugovoren prisegam i potvrđen ustav, ako kralj tu kraljevinu Hrvatsku kao kraljevinu samosvojnu uvede u međunarodno pravo, ako kralj ispravi krivice, nadoknadi štete što su našem narodu pod gospodstvom Habsbura kroz vijekove učinjene, onda mi savjetujemo, mi zaklinjemo narod hrvatski, neka pristane u svojega kralja i neka ga brani protiv njegovim neprijateljima onako kako kralj pokaže da brani narod i pravo kraljevine Hrvatske. Mi se nadamo da se praznim riječima, skladima i obećavaju neće pustiti narod hrvatski već nikada i za nikog upotrabiti protiv samu sebi, protiv svoji sreći. Znači, on je itekako gledao pojam suverenosti kao najvažnije stvari i da vladar je onaj jamac te suverenosti. I sve dok je on jamac te suverenosti, taj vladar ima potpuno pravo koje nijedna osoba ne može niti propitkivati, a kamoli rušiti, da svaki državljanin, svaki Hrvat mora služiti stoga svog kralja jer je ono oličenje naroda. Isto je on, primjerice, zanimljivo imao jako pozitivno gledište prema Franji Josipu. Mnogi često iz krih pogleda smatraju da ga je pljuo i sve, on ga je kritizirao, posebice u njegovim dijelima, ali je sam ga hvalio. On je smatrao da trenutno stanje nije rezultat Franje Josipa, već da je rezultat takvih okolnosti države i onog što je uzeo kao najveći krivca, a to je slavo Srba ili Hrvata, izdajnika ili Hrvata koji su okrenuti ka interesima drugih. Pa je tako primjerice govorio za Franju Josipa. Mi smo osvjedočeni da bi kralj prije 23 godine sve ovo bio Hrvatom povratio, radije nego li bio pretrpio žrtve koje pretrpi. Nakon nove 23 godine mi još tvrđe osvjedočeni kralj bi Hrvatom veselo nudio još više nego li je ovo što od njega još danas pita narod hrvatski njegovo pravo, ter dužnosti prava korist kralja i obitelji Habsburga. Po nas sigurni smo, ne bude doći vrijeme kajanja, ne došlo ni po druge. To nam jasno i govori njegovo upoznavanje geopolitičkih, geostrateških odnosa tog doba. On vjeruje u obitelj Habsburga, ali vjeruje u njihovu nemogućnost u ovom sustavu, posebice koje Hrvati koče sami Hrvate. Vi ste u Franji Josipu vidio jednu veliku stvar, kada se dalmatinski poslanici odbijaju doći u Hrvatski sabor za vrijeme bana Šokčevića i traže na temelju upravo tog podaničkog prava da se otvori Dalmatinski sabor, Dalmatinska vlada kao samostalna, što Franjo Josip morao učiniti kao dužnost vladara i to im radi. On nije tada Hrvatsku pozvao kao Hrvatska Slavonija, nego je ostavio, to je bila njegov dar, jer Hrvati u to vrijeme se nisu žalili, čak su mnogi zagovarali pojam Hrvatska Slavonija što se propagirao posebice u germanskim i još posebnije u ugarskim krugovima poslije dualizma, a to jest naziv trojedine kraljevine Hrvatske Slavonije i Dalmacije koji upravo je skovan unutar kruga Habsburga kako bi označio tu trojedinstvenost naših zemalja kao jednu državnu osnovu. Zato i jest Starčić itekako cijenio Franju Josipa, je vidio njegov otpor koji je dao Mađarima, ali je i vidio kako je bio spreman s njima pregovarati. Vidio je kako su se Hrvati pred njim razjedinili, poštovao je njihova prava, svih podanika, ali je zadržao taj naziv Hrvatski trojedinici, iako sam Starčić nije volio taj naziv, njemu je bio uvijek draži Kraljevina Hrvatska, ali svakako je prepoznao taj čin kao jednim pozitivnim i zato je gledao na vladara kao nekog ko gleda dobro naklono. Možda da je poživio naravno duže, Starčevićev model idealnog hrvatskog vladara bi bio onaj blaženog kralja Karla IV. Koji u toj kratkoj dvogodišnjoj vladavini je uspio objediniti sve zemlje, izjednačiti ih sa drugim dijelovima monarhije i uistinu zajamčiti ono što su stoljećima naši pređe htjeli, ali isto tako Starčević bi bio i razočaran kada bi vidio da su to Hrvati odbacili, kako bi prihvatili jedan južnoslavenski koncept koji smo već ranije govorili, smatrali s tih panslavenskih ideja već negativnim.
Za njega vlada mora biti pametna i poštena, naprosto u njoj vidi jedno od glavnih osnova i smatra da uzima onaj starogrčki princip da naprosto osoba koja jest na vlasti mora biti iz drugih razloga, zato i često je govorio da osoba koja je na vlasti mora biti financijski osigurana, jer osoba koja nije financijski osigurana lako je potkupljiva. Pa tako je pričao o jakoj vladi. Vlada koja radi kako eto i Bugarska, nami se ne čini nimalo jaka, nego posve slaba, upravo zdvojena. Budući činom dokazuje da se bolje jer je kriva, te jer drži načela za mnom potop i gleda da si natrpa žepe što više može. Jaka vlada ne boji se ničeg čavrljanja ni črkanja, nego štuje i drži slobodu i pravicu. U redu je da se razbojnici šalju na vještala, ali ljudem ne dati pravicu ni slobodu ni sigurnost, to je nagoniti ih da budu razbojnici pa ih zato vješat, to je nešto drugo. Sama vlada odlučuje po svojoj volji, što je sumnjiv, pa ga stavlja pod Demokleov mač koji ona pušta kada hoće. Isto tako ministra gleda kao jednog ključnu osobu, ranije smo govorili u tom odlomku vezanom uz republiku i monarhiju, gdje po ministrima upravo i utvrđuje da je monarhija bolji sustav nego republike, pa tako kaže: bio ministar makar kako sposoban i vrstan, namjeravao u životu uvesti bilo kako velike i korisne osnove, uvijek mu je dobro da ima čim više drugova i prijatelja, a nikad mu nije korisno da ima protivnika, možda upravo neprijatelja. No, bio ministar kakav hoće i namjerovao raditi što mu drago, ako je svojevoljan, on se ne mora na sabor, na narod obzirati, samo u monarhiji i samo ako je vladar za istu stvar zauzet. Pa ne može lako drugog beronakva ministra naći. Isto tako kaže: u despociji, bilo otvoreno ili okrinasto, nije vrijedno govoriti, u njoj bio vladar sve, narod nije ništa. I tu naravno smatra da ministri su samo službi jednoj pogledu. U pravih monarhiji vladaru prosto stoji izabrati ministre. On ih može uzeti ne samo iz manjine saborske, što ne biva bez prijeke nužde, nego izvan sabora. Ovdje pametni ministri ne važu svoj opstanak u vladi na malenkost, nego samo na velike stvari, a za takve radovito uzimaju one koji su skoro sigurni. Znači, smatra da u monarhiji izbor ministara najbolje funkcionira od drugih sustava vlasti, jer upravo je ta sloboda da se ne zbog stranačnosti i populizma, što bi rekli u današnjem pogledu, bira ministar, već po njegovoj sposobnosti. Isto tako kaže: kada sabor opazi to postupanje krune, bio on makar kako proti ministru, ne odmah uvidi da tu nije drugoga negoli prevrat ili čašću boriti se po mogućnosti. Bez krajnje nužde u zakonitoj državi sabor ni narod ne dadu se na prevrat. Isto gleda i na župana. Taj položaj je najviše kritizirao jer je sam mogao vidjeti utjecaj župana. Naime, on je biran u malim kotrima, posebice oko područja današnje Gorskog Kotara i Rijeke. Pa tako kaže: Francuzi imaju poslovicu koja kaže da se 1000 generala rodi prije nego jedan župan. Služba suca ministra istog vladara šala je, igra je naspram službi župana. U sve teškoće županske službe, županijske skupštine grade dva proračuna. U jednom odrede što župan mora učiniti, budžet obligatore, tu vlada razboritost potpuna, ne zahtijeva ni se premnogo. U drugom proračunu budžet fakultativ, skupštine otkažu što ima župan učiniti kad izvrši onaj pravi proračun, ako dospije i novca mu dotiče. Znači, za njega župan je župan ima ipak najbolju mogućnost, on bi po njemu trebao biti osoba koji je najpametniji u tom kraju, ali kod njega je to najkorumpiranija funkcija u jednoj državi i smatraju itekako lošom. Da sad ne idemo u veće detalje, tu sam naravno i u svojim dijelima i doticao mnogi stvari, igre na burzi je smatrao mešetarenjem, koje primjerice uspoređivao igrama na sreću i smatražio je da se treba
uvijek zabranjivati. I te kako je gledao i na vojsku i međunarodne odnose, smatrajući da je to igralište svake naše vlade i države i da ono mora biti uvijek u korist jedne naše Hrvatske. Sam Starčević, kada gledamo kasni period njegova života, je promijenio neka od tih mišljenja, je uvijek ostao vjeran onom jednoj osnovi, a to jest hrvatskom narodu i tom državno-krunskom pogledu. U početku on bio kritičan prema nekim segmentima. Primjerice, aristokraciju smatrao negativnom, jer je smatrao da se prvo plemenito dijelo kroz generacije napušta i biva negativno. Isto je napadao jako kler. Nikad nije napadao crkvu kao tako, jer je smatrao katolički moral osnovnim, odgojnim i osnovnim nacionalnim odnosom koji treba vladati hrvatskim narodom. Ali je napadao kler, smatrao je da ne radi u hrvatskom interesu, da često su tu različite igre, posebice je bio razočaran što se nisu sve hrvatske biskupije sjedinile, pružile otpor onom što je nazivao politikanstvo unutar ugarsko-hrvatskih crkvenih odnosa, i tu je vidio jako veliku prijetnju i stare i panslavističke, tu je u Strossmayeru naravno riječ, puteve koji su za njega bili razlog napada na klerikalizam i često ga se zbog toga progovara antiklerikalizmom. On naravno, kada prelazimo u kasniju zrelu fazu Starčevića iz te srednje liberalne, on počinje uzimati neke konzervativne poglede. Naravno, nikad neće postati jak konzervativac kao primjerice što je Aleksandar Horvat, koji je naslijedio Josipa Franka u Čistoj stranci prava i koji je vjerovao u božansko hrvatsko katoličko pravo, katoličku monarhiju, ali isto i uzevši Starčevićev pluralizam, državno-krunsko pravo i tako dalje. No, sam je malo postrio svoju riječ u smislu da je vidio i neke loše stvari liberalnog programa koji je propagirao, vidio je nefunkcionalnosti država koje su imale takav sustav, pa tako okreće stvar, primjerice počinje hvaliti kler, primjerice počinje govoriti o bitnosti veze Hrvatskog kraljevstva i same crkve, što je na početku primjerice htio razdvojiti kroz ono što bi nazivali da je to samo formalni na bazini riječi sekularizam, jer uvijek je za njega pojam i sudnice i škole bio križ iznad hrvatskog grba, ali smatrao je nemiješanje crkve u politiku itekako bitnim. Malo će popustiti te poglede, neće skroz, ali to je itekako pokazatelj njegova konzervativnog gledišta, isto će tako i vidjeti neke uzorotosti u plemenitosti. Ono što će zlonamjernici reći da je tad Starčević bio jako stari, da je bio pod Frankovim i Frankovačkim često i zatočeništom, što su govorili primjerice jugoslavenski orijentirani pravaši koji su smatrali da Starčević je zatvoren u sobici, da je senilan i bolestan i da ne zna što radi. To je naravno glupost. Starčević do 1896. znači do svog zadnjeg dana u životu u ovoj veljači je bio iznimno lucidna osoba, znao je što radi, njega su nazivali stari, neki čača, otac, kako bi rekli, i od tu dolazi taj pojam otac domovine, jer su njega hodočastili sve do te njegove zadnje 73. godine života. I mladi studenti, mladi pravnici, mladi filozofi, mladi povjesničari, mladi pravaši, pone prije Frankovački, znači svi su oni dolazili Starčeviću u tu njegovu malu sobu, družiti se s njim, pričati s njim i razgovarati, jer je on za njih bio itekako jedna važna osoba koja je zadržala lucidnost, on je do kraja života čitao novine, govorio o političkim događanjima. I to je bio razlog zašto je 1895. godine, za vrijeme raspada stranke prava, upravo prišao Frankovcima pod vodstvom Josipa Franka, bio potpisnik novog pravaškog programa koji će biti taj ono što bi nazvali katolički, ili kako je Anton Gustav Matoš primjerice kritizirao, ili kako bi mi rekli konzervativni program, posebice trijalistički orijentiran, gdje je malo Starčić isto popustio u tom pogledu državne samostalnosti, prihvatio trijalističku državnu samostalnost, nije on nikakva negacija hrvatske samostalnosti, ali ipak nalaže da Hrvati trebaju i sa drugim narodima vidjeti zajedničke interese u međunarodnim odnosima. I u tom pogledu jes popustio i prihvatio taj pogled, bio potpisnik i bio
prvi predsjednik čiste stranke prava, nakon njegove smrti preuzima Josip Franka, a poslije njega Aleksandar Horvat, i koja se gasi sa stvaranjem Jugoslavije, često nazivana pogrdo Frankovština. Ona je se smatrala nasljednikom Starčevićeva tog državno-krunskog pogleda. I sada tu u toj njegovoj posljednjoj fazi života, ono što je važno za reći, to je taj kulturni utjecaj Starčevića. On je bio i slikan i crtan, i o njemu se pjesme pisale za vrijeme njegova života. Uistinu, narod u širem smislu, ponajprije intelektualci, su prepoznavali dr. Antu Starčića kao velikana svog doba. Otud i dolazi kasnije, nakon njegove smrti, otac domovine. I on bio otac domovine kao osoba koja je stvorila hrvatsku domovinu. Ako bi govorili o očima domovine, moramo govoriti o kralju Tomislavu ili knezu Branimiru. Ali otac domovine u smislu otac hrvatske političke narodnosti, otac borbe za hrvatsku političku narodnost, i ono što je najtočnije od svega, on je otac pravaške ideje, a u to vrijeme se pravaštvo smatralo iskonskom hrvatskom političkom i ideološkom smjernicom naspram svih drugih, koje su ipak imale ujedini doprinos tu, ono što bi nazivali tuđinskih ili stranih pogleda. Starčević u toj posljednjoj godini života je dodijeljen novi stan u toj velebnoj palači. On se tome protivio jer je on uistinu bio jako skromna osoba i htio je ostati takva, ponajprije građen kroz katolički moral kojeg je smatrao jednim ozbiljnim. Oko sebe se okruživao moralnim osobama, nije trpio nekakvu vrstu nemorala, smatrao jako pogubno, i sve osobe koje su pokazale nemoral je naravno tražio da ih se sankcionira i odstrani što dalje od njega. On je naravno prihvatio to, pa malo je poznato i za vrijeme posjeta Franje Josipa u Zagreb, čak ga je i Starčić dočekao, što jasno govori sasvim drugačijim predodžbama njega. Njegov testament je tražio da se pokopa još skromnije. Tražio da se pokopa na selu, u grobu, praktički humku zemljanom neoznačenom. U jednu ruku tomu je naravno udovoljeno, pa zlonamjernici će onda reći pa da i nije. Ipak ne može se Starčevića baciti u neku jamu i prosti humak, tako je izabrano da se održi njegova posljednja volja. On je pokopan na selu, tada Šestine namjeri su bile mjesto kraj Zagreba, i podignut mu je spomenik koji je podigao jedan od najboljih hrvatskih i historicističkih i rano secesijskih kipara, to je Ivan Rendić. I sam taj spomenik, kada je koncipiran, on je imao ispred sebe zemlju, a sam je podignut da oponaša kamen i drvo. Praktički bili su kameni spomenici koji govore o tisućetnoj hrvatskoj kulturi, primjerice različiti arhitravi sa nazivima hrvatskih vladara. A k tome je isto bio hrvatska kruna, uspavani lav, personifikacija Hrvatske. Inače, lav je znak stranke prava, što često se zaboravlja, i na najstarijim zastavama i grbovima prikazuje se kruna i lav. Možda bi neki danas rekli da to više podsjeća na stari simbol engleskih, to jest britanskih konzervativaca, a današnji simbol u pravičkim strankama, koji je vuk, uopće i nije bio u nikakvoj njihovoj simboličkoj pogledi. Oni su imali prikazanog lava kojeg uspava, i to je često podsjeća na one srpanjske žrtve iz vremena ilirizma, jer taj lav simbolizira hrvatsku naciju. On je uspavan, ali kad ga se probudi, on je jako poguban za svoje neprijatelje. I kraj tih, naravno, simbola, izvredan veliki hrast, jedno deblo, znači najplemenitije drvo. Iz tog drva, to drvo u stvari je Starčević, i on je tako i prikazan. Evo, možemo vidjeti samo tren da vidimo. Evo, zamolit ću samo kolegu da pokušamo. Evo, nažalost, ne mogu sada prikazati, ali uglavnom, spomenik Starčevića preporučujem, progooglajte, vidjet ćete kako izgleda, i sutra koje u mogućnosti neka posjeti. Znači, Starčević uistinu je osoba koja je iz današnje perspektive krivo gledan. On zaslužuje svu čast koja mu je i dana, no ipak postoji i fama oko njega koja je nepravedna, postoji naravno i nepravedno uzdignuće, što bi sam Starčević se protivio. Osobe koje ga nazivaju ocem domovine, on ne bi milo gledao na njih, jer mu
ne daju slavu, nego rade protiv njegove volje. On je za sebe htio uvijek gledati na osobu koja nikad nije dovoljno napravila za Hrvatsku, jer je smatrao da se za Hrvatsku uvijek može više, i upravo zbog toga je dr. Ante Starčević naš velikan i ono što bi nazivali naša lucidna glava u tom toj eri velikih intelektualnih sabora i građanske elite. Evo ga, ovom prilikom zahvaljujem se svim sudionicima, možete uključiti mikrofone, pa možemo evo sad postaviti pitanja.